Evo ministre, koliko ste vi zadovoljni sa sastancima, druga strana baš i nije. Pa evo, ja bih malo u kontekstu i onog jučerašnjeg razgovora na razini GSV-a, pa i danas ideja je bila i s naše strane između ostalog da se i prezentiraju i ovi makro i fiskalni, a i svi drugi pokazatelji, određeni rizici, i u tom kontekstu su danas i otpočeni ovi razgovori, pregovori. Mislim da smo s naše strane kao i uvijek bili maksimalno i otvoreni i transparentni, gledavši i uzevši u obzir sve ono što je učinjeno u prethodnom razdoblju, aktualni moment, izazovi i pozitivni i negativni, i temeljem toga smo između ostaloga i predstavili kako vidimo način daljih i razgovora, ali u konačnici tema o kojima se trebamo u ovom trenutku fokusirati. Dakle, što se tiče temeljnog kolektivnog ugovora, na određena, dakle, u zadržavanje materijalnih prava koja jesu u postojećem ugovoru, otvoriti razgovore o povećanju ovih naknada koje se odnose na sistematske preglede, odnosno troškove prijevoza obzirom na, možemo reći tako, novo nastale aktivnosti i okolnosti. Međutim, u isto vrijeme, kao i svih ovih godina, dakle, podsjetit ću, postojeći, odnosno onaj koji istekao temeljni kolektivni ugovor je s važenjem bio od 4 godine. I sami dobro znamo da je ova Vlada u nekoliko navrata korigirala osnovicu plaća svih državnih i javnih službenika. Pojedine djelatnosti, pojedini ogranci su imali i dodatna određena povećanja, ali sve skupa kada zbrojimo ta povećanja, i sami dobro znamo da ne govorimo o malom povećanju plaća koje je rađeno paralelno sa važenjem postojećeg temeljnog kolektivnog ugovora. Upravo na tom tragu, upravo na tom tragu je između ostaloga s naše strane i došlo mišljenje da se u sljedećih nekoliko dana i tjedana, do kad imamo rokove, a govorimo o tamo sredini veljače, fokusiramo upravo na dio koji se odnosi na prijevoz, odnosno na sistematske preglede, a da naravno tematiku osnovice kao takvu nastavimo razgovarati dalje. Koji će modus biti, to ćemo još i vidjeti. Postoji, znači, nema povećanja osnovice. Jako puno postoji, naravno, indikatora i pokazatelja koje pratimo. Paralelno sa time, vi znate da je u nacionalnom programu oporavka i otpornosti jedna od značajnijih mjera u razdoblju koji je ispred nas je i novi integralni zakon o plaćama, koji bi između ostaloga trebao također, smatramo i nadamo se svi skupa, donijeti jedan određeni iskorak i napredak u sustavu plaća, ali isto tako i nagrađivanja. Molim? Kad bi taj zakon došao na red? On je sada prema ovom trenutnom terminskom planu do polovice 2023. da bi se donio. Znači,